sve u svemu jako lijepo natjecanje, pošto je prvi put još je malo zagovoriti o nekim većim stvarima, ali sve u svemu jako lijepo natjecanje. Hvala puno GAST-u što je dozvolio da se to ovdje organizira i da se sve to izvrši. Nema šta drugo nadodati na to nego hvala svima. Pokazano znanje? Pokazano znanje, neki čak mladi momci pokazali veliko znanje i veliki uspjeh nakon nekih starih natjecanja na kojima sam ih viđao, tako da su većina njih jako zadovoljila kriterij. Imali smo i niz gostiju koji dolaze van granica Hrvatske, komentara i njihovog pokazanog učinka. Oni su naravno i svake godine sve više i više napreduju. To su naši gosti koji znamo već dugo godina, s kojima se družimo i koje mi posjećujemo kod njih često. Jako kvalitetni barmeni i velike osobe. Sljedeće godine ponovo ovdje na Žnjanu? Ja se nadam da će biti ponovo. It's the first time they came to this competition, very well organized, so thank you to everyone, you know, Havana, Pernod Ricard, you know, and absolute, and I think it was a really good event, and I was very happy because, you know, I won. That's good. Ako se ne varam, četvorostruki prvak države, točno? Ne varate se, u pravu ste. Kada? Pa 2005., 6., 7. i 8. godina. Ove godine po prvi put na Žnjanu ili? Ne, ove godine po drugi puta. Prošle godine sam bio isto ovdje i bilo je stvarno fantastično. Organizacija je savršena i mislim da se svakako isplati doći. Vidjeli ste konkurenciju, vaš komentar? Pa na konkurenciju bih svakako dao komentar da je jako kvalitetna konkurencija i mislim da je to. Općenito puno europskih zemalja je došlo ovdje i svakako se isplatilo doći, tako da što se tiče organizacije sajma ja sam sretan jer ovo je GAST sajam, to je općenito sajam, znači za gastronomiju i ugostiteljstvo i stvarno sam ponosan što u Hrvatskoj nešto ovako postoji i stvarno je dobro.